Prema podacima Turističke organizacije Republike Srpske, za više od 56% povećan je broj turista u ovoj godini u poređenju sa prošlom godinom. Najposjećenije su banje, za 37% povećan je broj turista u njima. 42% više noćenja, a sve to kad saberemo, to je 30% više uplate boravišnih taksi, što nam daje za pravo da kažemo da će 2022. godina biti uspješna sezona za Republiku Srpsku. Veće posjeti nadaju se Izvorničani koji su za ljetni period pripremili brojne manifestacije, sve više i registrovanih iznajmljivača smještaja na Zvorničkom jezeru. Ono što turiste najviše privlači je svakako Zvorničko ljeto koje se svaki godin održava od 2. do 8. avgusta i ove godine je najavljen jako bogat program. Na području Doboja mnogo je turističkih destinacija od Ozrena do srednjovjekovne tvrđave Gradina koja je najznačajniji turistički potencijal grada na tri rijeke. Odnedavno turistička ponuda obogaćena je adrenalin parkom koji je otvoren u Pridjelu. Podaci pokazuju da je od početka godine u ovom gradu primjetno povećan broj turističkih posjeta. Imali smo zimsku čaroliju koja je obogatila dešavanje zimsko u gradu Doboju. Imali smo mnoge manifestacije koje su, imali smo skoro teniski turnir. Imamo mnogo posjeta tvrđavi Gradini. Projekat turističkih vaučera se pokazao uspješnim. Tokom prošle godine iskorišteno je oko 47.000 vaučera. Od 1. jula kreće njihova realizacija za ovu godinu.